3 godine nakon što je Mosija postao kralj, želio je saznati nešto o Zenifu i narodu koji je s njim otišao u zemlju Leh i Nefi. Stoga je mala grupa ljudi koju je vodio Amon krenula u potragu. Kada je Amon stigao u zemlju Nefijevu, odmah bijaše uhvaćen od kraljeve straže, jer su oni vjerovali da je on loš čovjek. Kada je međutim Amon objasnio da je on iz Arahemle, oslobođen je te se obratio narodu. Kralj Limhi je Amonu ispričao kako su njegovi ljudi pronašli zemlju mnogih voda, koja je bila prekrivena kostima ljudskim. U toj su zemlji pronašli ploče sa zapisima o Jaredovcima. U to vrijeme oni nisu mogli pročitati te zapise. Amon je objasnio da bi vidjelac poput kralja Mosije mogao prevesti ploče, jer vidjelac je i prorok koji pomaže ljudima da razumiju Božji plan. Priča je tada prekinuta povratkom u vrijeme kada je Zenif bio uhoda za grupu ljudi koji su se htjeli naseliti u zemlji Nefijevoj. Kao uhoda, Zenif je prepoznao dobrotu u Lamancima. Kada je o tome izvijestio svoju braću, došlo je do svađe jer je on htio sa Lamancima živjeti u miru, a ostali su se htjeli boriti s njima. Ovi su se Nefici posvađali i veliki dio njih je poginuo. Preživjeli su se vratili u Zarahemlu, gdje je i Zenif okupio još ljudi, kako bi mu pomogli naseliti zemlju Nefijevu. Sa ovim novim naseljenicima i sa mnogo žara, Zenif je krenuo prema zemlji Nefijevoj. Zenif je sklopio mirovni sporazum sa Lamanskim kraljem, kako bi se mogli naseliti u dijelu zemlje Nefijeve. Njegovi su ljudi tada popravili zidine zemlje koju su dobili i unutar njih izgradili su grad. 13 godina kasnije, Lamanci su pokušali porobiti Zenifove ljude. No Zenifov se narod dobro pripremio, te su očuvali svoju sigurnost. Pripreme su uključivale građenje svoje vjere u Boga, kao i izradu oružja za samoobranu. Postavili su i stražare koji su narod upozorili o nadolazećoj opasnosti.